Bliže nam se godišnji odmori. Želite li pronaći najbolji put do vašeg odredišta? Posjetite novu interaktivnu kartu Hrvatskog autokluba. Od 1. lipnja na stranicama Hrvatskog autokluba dostupna je nova interaktivna karta, koju je u prvih 14 dana posjetilo 100.000 putnika, koji su provjerili nove funkcionalnosti. Nova karta nudi dosta novih funkcionalnosti. Nudimo planiranje rute na više razina, može nekako se brzo planirati. Nudimo nekakvo detaljnije planiranje sa međutočkama itd. I to planiranje naravno možemo podržavati hoćemo li doći brže, hoćemo li doći kraće, hoćemo li doći ekonomično, hoćemo izbjegavati autoceste itd. Znači, tih novih funkcionalnosti ima dosta i ono što smo mi htjeli dotaknuti je nekako neka socijalna komponenta, znači suradnja s drugim ljudima, tako se isplanirani plan može podijeliti s ljudima na Facebooku, na Twitteru, može im se slati mailom link. Karta se prikazuje preko cijelog ekrana, a sav dodatni sadržaj i funkcionalnosti spremljene u trake oko karte moguće je sakriti. Jedan od noviteta na karti su i interesne točke, koje su donijele potpuno novu komponentu planiranja puta. Interesne točke su jasno kategorizirane, a svaki korisnik sam bira što ga zanima. Tu su informacije o benzinskim postajama, kampovima, trgovinama, bankomatima i sl. Mi smo htjeli pružiti što nekako širu informaciju, što bi ljudima bilo interesantno, poglavito naravno automobilističkim ljudima, znači nekako ljudima motoriziranim, koji će od toga imati nekakve koriste. Znači recimo benzinske postaje su na najrazređenije kategorije koje nude dodatno filtriranje recimo po autoplinu, po vrstama goriva općenito. Karta je namijenjena profesionalnim vozačima, ali i putnicima koji odlaze na jednokratno putovanje ili godišnji odmor. Jednostavno korisničko sučelje razvijeno je od strane HAK-ovih stručnjaka, a uz podršku softverske tvrtke, dugogodišnjim iskustvom razvoja geoinformacijskih, navigacijskih i telematičkih tehnologija. Nova interaktivna karta Hrvatske nastala u suradnji s firmom Mireo, oni su naš partner. Njihovi su kartografski podaci, oni su vlasnici karte, njihovi su algoritmi izračuna koji ćemo kasnije vidjeti najbrže, najkraće, ekonomične i slične rute. HAK je razvio proizvod baziran na njihovoj podlozi. Stara i nova HAK-ova karta baziraju se na istoj pozadinskoj kartografiji, ali pružaju nove opcije, interesne točke i mogućnost boljeg planiranja puta za sve korisnike. Nije bilo toliko teško izvesti sam prikaz kartografije, tražilice i planiranje puta, koliko je zahtjevno bilo primjerice izračunati cijene cestarine prema obavljenoj ruti, prema putovanju koje je korisnik unio u kartu. To je bio recimo tehnički i algoritamski najzahtjevniji proces u izradi nove karte. Od strane koncesionara prikupljeni su podaci o cijenama cestarina, a prema izmjenama u cjeniku osvježavat će se i na HAK-ovoj karti. Cijene cestarina razvrstane su prema kategorijama vozila, a klikom na svaku naplatnu postaju dobit će se točan iznos cestarine. Može se unijeti i prosječna potrošnja vozila, te dobiti izračun cijene potrošenog goriva na odabranoj ruti. Na našoj karti imamo i 60 kamera koje su raspodijeljene po cijeloj Hrvatskoj. Sad nedavno smo uveli i preko 20 novih kamera koje nam daje autocesta Rijeka Zagreb. Znači od Arza imamo kamere duž cijele njihove autoceste. I na njoj korisnici i na svim tim kamerama korisnici mogu vidjeti stanje i možda izbjeći neku gužu itd. Dostupna je isključivo karta Hrvatske koja se redovno osvježava, a zabilježene su posjete iz ostalih zemalja. Nakon Hrvatske, dakle, iza očekivati da je najviše posjetitelja, iduće zemlje su po redu Njemačka, Češka i Slovenija, što jedno može biti nekakav rani pokazatelj interesa pojedinih zemalja za Hrvatsku. Kako bi planiranje putovanja bilo kompletno, na HAK-ovoj interaktivnoj karti dostupna je i trodnevna vremenska prognoza, uz detaljniju prognozu klikom na neku od ikona. Ovakvo, detaljno planiranje sigurno će vam olakšati putovanje. Pridružite nam se na Facebooku, postanite fan i pogledajte kako teku pripreme za emisiju, koje smo priče pripremili, te priloge iz prošlih emisija. Dovoljno je u tražilicu upisati e-Hrvatska i pronaći stranicu posvećenu emisiji e-Hrvatska. Predlažite nam teme koje vas zanimaju, postanite dio naše emisije i sudjelujte u kreiranju sadržaja.